izlaganje imamo dvije replike. Prvi je kolega Pernar. Izvolite kolega Pernar. Uvaženi zastupnici, kolege i kolegice. Gospodine Culej, citirali ste na početku vašeg govora pjesmu Miroslava Škore, istina je voda duboka, te stihove. Međutim, upravo je Miroslav Škoro vratio nedavno iskaznicu člansku HDZ-a uz riječi da jednostavno tu politiku HDZ-ovu ne može podržavati. Kaže ovako, vidio sam da je politika iz brige za opće dobro postala skrb za vlastiti probitak i zbrinjavanje političkih istomišljenika. Potom kaže dalje, ljudi se iseljavaju iz Zagore, Like pa i Zagreba. Ljude uhvatila apatija i to je grozno. To za mene nije normalno i mislim da svatko kome to normalno ima određenih problema. Kazao je Škoro aludirajući na premijera Plenkovića koji uporno izjavlja da se radi o normalnom procesu i da smo upravo zato i ušli u EU. Gospodine Culej, više ljudi napustilo Hrvatsku zbog HDZ-ove politike nego zbog srpske agresije. A vi se onda pitate koji je veći problem vrijeme, za hrvatski narod. Odgovor, izvolite. Sljedeće stajalište u ime povreda Poslovnika, poštovani zastupnik Šuker. Gospodine potpredsjedniče Hrvatskog sabora, povrijeđen je članak 249. i 238. Dok je uvaženi kolega sjedio za ovom, dijelio je opomene šakom i kapom i nije dozvolio govoriti. Kolega Stazić, u ime koga ste vi sad govorili? U ime koga ste vi iznosili ove frustracije? Ja koliko vidim tu u ime kluba SDP-a nema nikoga. Ovo je vrlo teške optužbe koje ste vi iznijeli, da je to stav kluba SDP-a, onda bi vaše kolege sjedili ovdje. A vi ne smijete klub SDP-a sukladno članku 249. ovog poslovnika koristiti za iznošenje svoje mržnje prema Hrvatima u Bosni i Hercegovini. Hajdemo s time završiti, idemo na sljedeći klub, a to je klub Neovisnih za Hrvatsku, u ime kojeg će govoriti poštovani zastupnik Željko. Poštovane kolege, kolegice, ja sam znao što će danas biti, nije bilo druga Stazića dugog vremena, ali sam znao, ko naručeno. A moramo shvatiti, moramo oprostiti nekim ljudima zato jer oni su još u tom zatočeni, u tom duhu bolševičkog sotonizma. Komunizma je patologija, ti su ljudi bolesni. Po tome zaboravimo te stvari i treba liječenje i deprogramiranje i čip iz glave izvaditi. Ovako, Antifa ples, šta je Antifa, non stop čujemo, je ples koji je izmislio drug Staljin. I vi plešete danas po tome, najveći ubojica u evropskoj povijesti. Drug Staljin je to izmislio da sakrije komunističke zločine, vi to dobro danas radite i vama smeta Dario Kordić koji ja znam. Koji je najčasniji čovjek koji sam ikada upoznao. Bio sam u tri vojske, evo. Najbolja glava ikada. Prvo civil je bio, nije bio vojni zapovjednik. I dok ste vi išderali ovdje na švedskim stolovima, on je stražnice neke branio tamo u srednjoj Bosni, da me ne nađu muđahdini dole, muđahdini iz 7. muslimanske brigade u Ploče. Ostaje sa svojim narodom. Evo zemlja iz rata. 316 dana u okruženju, gdje je bio odnos snaga 7:1, gdje je ubijeno 3000 Hrvatama samo u srednjoj Bosni. To vas ne zanima. Vas zanima te bajke o Antifa i tako dalje. Čovjek 8 godina u samici, 8 godina, 8 godina u federalnom zatvoru. Ko sam ja da se umijem duhovni preobrat? On se ostao sa svojim narodom. Mogao je izaći ovdje i pobjeći u Minhen o svojim narodom, svojim vjerom i on tamo 1400 godina kršćanstva, to vas smeta, vaše ove nasljednici krvavog bravara i sve to imaju Hrvati, državnotvorni Hrvati. I još lažete, imate vašeg partizana Just Istvan, šta je rekao Just Istvan? Napisao je knjigu Nepoćudni partizan, ona zna vašu psihologiju, patologiju, najveća mana partizana laž i obmana. To nastavljate, ali nećete dugo. Vi ne možete zaustaviti istinu. A ko je otac laži? Ma znamo, otac laži. Tako, Ahmići, kad ste čuli o Trusini, ja sam dole bio zapovjednik, isti dan kad ste godili Ahmići, gdje Kordić nije bio, Ahmići, Hrvati, satrani, silovani, ubijeni, odvedeni u žene tamo uzeo u Jablanici od 4. korpusa armije BH, o tome ne znate, o Uzdolu, o Doljanima, po tom građanskom ratu više je poginulo Hrvata za to, nego s druge strane, građanskom ratu. Zašto ovdje nema u biblioteci saborskoj knjiga pukovnika Paula Schradera koji je napisao građanski rat u srednjoj Bosni i to sve objašnjava. On je Amerikanac, vojnik.
odnos snaga, tko je koga napadao. Mi sve znamo, vi nikad nećete to prihvatiti. Znamo što su vaši korijeni. Danas je bilo zasjedanje Odbora za veterane. Mi hodamo po hrvatskim kostima. Stotine jama. Njemci koji su iz rata izgubili 4 milijuna svojih vojnika su identificirali. Imaju dva groblja u Hrvatskoj. Dva groblja u Hrvatskoj vojna. Mi nemamo ni jedno. Ko to spriječava? Ovi. Ovake glave. Homo obsoletus koji su ostali s druge strane Berlinskog zida. To je zašto Hrvatska ne može naprijed. Radi ti starih kadrova koji su u ovu državu uveli laž, obmanu, pljačku i što je najgore, koji su razorili moralno-etički kodeks. To danas gledamo. Zapošljavanje po vezi, lažne diplome. Šta još smo imali? Prodavali ste ispite nedavno. Vi, vaše glave, vi. Bili ste u toj partiji. I ne priznate da je to propalo radi vas i sad nam dijelite lekcije. Ima neka kratka pitanja, ovako, meni niste jasni još ovaj, ali možete se promijeniti, ima, ja u Boga vjerujem, nisam savršen kršćanin, otiđite, ispovijedite se. Sjećate se kad zadavali onome, sjećate se onoga, druže, Tito, mi ti se kunemo. Pa vi ste se, dali se zakletu 10. najvećem zločincu demonu u povijesti čovječanstva nakon Pol Pota. Ispovijedite se, prekrstite se, ja ću s vama razgovarati onda. A ne prije toga, mister Stazić, vama je svet, ne sveto trojstvo, drug Tito, krvavi bravar, Marks i Lenin. A ima neka pitanja, su mi čudna. Zašto vi idete na groblje, na svi svete? Na svi svete palite svijeće? Pa tamo također sjećamo se svih vjernih mrtvih. A kome palite svijeće ako Boga ne vjerujete? Kome palite svijeće kad idete mister Račanu, krvavom bravaru? Kome palite svijeće? Jer vi vjerujete možda vaše nesveto trojstvo, opet Bilzibub, Aštarot i Lucifer. Meni je sve to čudne. Izliječite se, izliječite se, ja ću se za vas moliti i ja bih nešto drugo s vama napravio, ali nažalost ne mogu. Hvala lijepa. Sljedeći klub zastupnika, onaj Živog zida i SNAGE, u ime kojeg će govoriti poštovani zastupnik Ivan Pernar. Izvolite. Uvažene dame i gospodo, nažalost, ovih dana svjedoci smo nemilih događaja i situacija vezanih uz migrante. Jučer smo čuli za najnoviji incident koji se dogodio u Glini i ja ću pročitati sada članak, igrom slučaja iz Jutarnjeg lista, kaže ovako. Naš susjed je šipkom slomio nogu migrantu, upitnik, pa moramo se braniti, uskličnik. Kaže ovako, otkako je balkanska ruta prije godinu i pol zakrenula preko sjeverozapada Bosne i Hercegovine te se otvorio novi pravac prema Hrvatskoj, došlo je do brojnih incidenata. I sad kaže ovako, utvrđeno je da je 43-godišnji PP u ponedjeljak oko 1:30 u mjestu Roviška na ulazu u dvorište svoje obiteljske kuće metalnom cijevi izudarao 19-godišnjaka iz Pakistana, koji je sa slomljenom nogom prebačen u bolnicu. Naravno, kad sam vidio vijest da je u Glini neko Pakistancu slomio ono nogu, odmah mi je bilo jasno, ovo nisu čista posla, otkud taj čovjek tamo. Međutim, što piše dalje? Susjed je branio svoju imovinu i sigurnost vlastite obitelji. U kući su s njim bili supruga i 6-mjesečna beba. Strancima koji su nahrupili u dvorište, a bilo ih je 30-ak sigurno, susjed je vikao van, van i pokazivao rukom da odu, a oni su samo stajali dok jedan hodao kroz dvorište prema njemu. Ubrzo se stranac počeo naguravati sa susjedom. Da, susjed je odgurivao rukama, pa je ovaj u totalnom strahu, misleći da će ga uplašiti i otjerati, uzeo šipku i njom počeo mlatiti po zraku, no u svoj toj nemoći dečka je nažalost udario. Priča za Jutarnji jedna mještanka Roviške ogorčena nesigurnošću koja se uvukla u njihove domove. Otkriva nam da je susjed PP već imao okršaj s migrantima prije određenog vremena. Na svoje sam oči gledala kako mu pokušavaju ukrasti auto. Susjed je reagirao, pomogli su mu supruga i svekrva. Migranti su susjeda htjeli tući, na kraju su pobjegli. Žalosno je da smo na svom toliko nezaštićeni i da možemo kazneno odgovarati ako se suprotstavimo nepoznatim osobama na našoj zemlji. I kaže ovako, ogorčeni smo reakcijom policije koja je prijavila susjeda. U ratu sam ostala bez kuće.
A nakon Oluje policija nam je rekla da smo se smjeli braniti, a u miru krivci ne odgovaraju kad upadaju u domove, nego se gone žrtve koje samo brane svoje. Već godinu dana strahuje muči svoje polje. Migranata ima posvuda, iskrcaju ih na kraju sela, preuzmu ih drugi ljudi, a u međuvremenu, dok čekaju novi prijevoz, potkradaju nas ili su pak nasilni, zaključuje druga mještanka. I tako dalje. Uglavnom, što vam hoću reći? Kaže ovako, u ovom trenutku u Bihaću je svaki 10. stanovnik migrant, a u zadnjih su godinu i pol počinili čak 700 kaznenih djela, uglavnom imovinskih delikata, a valo 10.000 ljudi tek se očekuje. Što vam hoću reći? Da hrvatska granica je propusna, nije zatvorena, da se hrvatska granica ne štiti, i ne samo da se hrvatska granica ne štiti, odnosno da policija laže kad govori da se štiti, već i naši stanovnici koji žive u pograničnom području su izloženi teroru i policija njih također ne štiti. Znači, ne štiti se ni granica države, niti narod koji u njoj živi. Ja pozivam i apeliram na državu da konačno zaštiti granicu, da konačno zaštiti hrvatske građane i da prestane progoniti ljude koji brane svoj dom i svoju obitelj. Pa ne može se dogoditi da se čovjeka procesuira samo zato jer je branio svoj dom od ljudi koji su bez ikakve dozvole i suglasnosti ušli sa lošim namjerama, iako im je bilo jasno rečeno da nisu dobrodošli u njegovom domu. Pravo na zaštitu doma, na sigurnost vlastitog doma je Ustavom zaštićeno, dom je nepovrediv i država mora nešto učiniti po tom pitanju. Ovom prilikom pozivam sve hrvatske građane kojima je dosta policijskih laži, koji ih uvjeravaju da je sve u redu iako ništa nije u redu, i koji žele zaustaviti ovaj val ilegalnih migracija, koji žele da je policija štiti njihove domove, da izađu na izbore i podrže nas, jer smo jedini spremni reći javno da postoji problem, znači priznat da postoji problem i ići ka njegovom rješenju. Dok druge stranke, nažalost, šute i prikrivaju cijelu situaciju. Hvala. Idemo sada na replike. Imamo 17 replika. Prvi je kolega Pernar, izvolite. Uvaženi zastupniče Bernardić, često puta su iz HDZ-a govorili da oni nisu krivi, da oni nisu zločinačka organizacija, da ništa nije pravomoćno, u biti da su oni pošteni ljudi i poštena stranka. Međutim, ako su informacije istinite s Vrhovnog suda, njihov dojučerašnji šef upravo je dobio 6 godina zatvora i mora odmah ići na izdržavanje kazne. Pa ja se pitam, imaju li ovdje prisutni HDZ-ovci imalo obzira za svog dojučerašnjeg šefa, da li će biti hladni prema tome i ravnodušni, ili će barem malo pokazati da im je stalo do njega, ako ništa drugo, zbog straha za svoju vlastitu sudbinu. Hvala.